To je moje osobno pravo, a da si kažem da sam Bosanac. Ovi ljudi koji su ovdje u okolici Pečuha u tim selima žive i živjeli, oni su sebe zvali Bošnjakima, oni divanu ili su divani ili bošnjački. Nalazimo se u Bošnjačkoj ulici, u nekadašnjoj Bošnjačkoj mahali. Moji preci koji su došli, oni su došli prije 300 godina. Znači, ostala generacija, pradjed ili prapradjed ili sviti, oni su već ovdje rođeni. Rekli ste budem miran, ali ja sam Bosanac, onda ja ne mogu biti miran. Bošnjaci i bošnjakuše, bošnjaki, bosanci, bošnjački Hrvati, bosanski Hrvati, hrvatski bošnjaci. Sve su to nazivi i identiteti koji se prepliču među ovom skupinom. Zato smo došli na sami jug Mađarske, u Pečuh, upoznati ih, pitati odakle potječu, kako se osjećaju i vidjeti koje običaje su sačuvali. Prilično je to komplicirano u tom smislu, ali istovremeno je prilično jednostavno. Mi potječemo iz Bosne. A dolazimo iz okolice Olova, naši prethodnici, prethodnici Šokaca, Bošnjaka, dolaze iz Bosne. Ja sam pitao, još sam bio dijete moga djeda. Sad šta smo mi? Onda je bila još i Juga, Jugoslavija, šta smo mi? Pa kaže, mi smo Bošnjaci. A rekao, a kuda pripadamo? Rekao, jesmo Srbi, jesmo Hrvati, jesmo tako kao Bošnjaci. Mislim, nije bilo u Jugoslaviji, svi smo mi jednaki. Za neki nisu bili, a mi smo bili Bošnjaci. Šokci su bili Šokci, Bunjevci, Bunjevci, ali ipak, to je etnička skupina, jeli? A ipak kuda mi pripadamo? Kaže, stari su rekli da smo mi Horvati. I onda sam ja to prihvatio, pošto prema vjeri su se raspodijelili, jeli... Bošnjaci katoličke vjere na jugu Mađarske žive već približno 350 godina i odolijevaju raznim izazovima. Koliko su onda kulture sačuvali? U toku je proba kulturnog umjetničkog društva Tanac. Između ostalih, oni i dan danas plešu plesove Bošnjaka i Šokaca. Pokušavamo održavati, sakupljati i predstavljati sve ove skupine. Naravno, pošto nas ima najviše ovdje bošnjačkih Hrvata u Pečuhu, zato najviše njihove tradicije. Bošnjaci su živjeli u 9 sela u okolini Pečuha i bili većina. Nalazimo se u Kukinju, jednom od sela u kojem su Bošnjaci nekada bili većina. Ipak danas niti u jednom od ovih sela Bošnjaci, ili kako ih još nazivaju Bošnjaki, nisu većina. Sada ćemo ovdje u Kukinju upoznati gospođu Milicu Taradžija, koja će nam opisati kako živi selo. U ovom selu sačuvano je mnogo tradicije. Između ostalog, mještani organizovani u mjesnu samoupravu otkupili su i sačuvali staru Kovačevu kuću. Dobrodošli u našu staru bošnjačku kuću ovdje u Kukinju. U stvari sad smo u takozvanoj kući koja je bila i kuhinja. Imamo oplećaka i odozdola šamije i velika šamija, to vam je sasvim tamo dole. Zimi je svaka žena morala imati tu svoju veliku šamiju. A ovaj drugi dio, odnosno drugi ormar, ovdje ima lijepi stvari. Evo recimo ovaj. To je baš karakterističan bošnjačko tkanje s originalnim bojama. Dakle, crna, crvena, bijela i još eventualno tu i tamo plava. Porodično stablo supruga gospođe Milice, koje je radio historičar, seže do 1710. godine, te se sa sigurnošću zna da su u Mađarskoj već tada živjeli.
Umjetnost također igra veliku ulogu u očuvanju tradicije i kulture ovdje. Nekoliko je aktivnih kulturno-umjetničkih društava koja između ostalih čuvaju i kulturnu baštinu Bošnjaka, među njima i Sevdalinku. To što je, recimo, pjevao Nedžad Saković ili Himzo Polovijak, ne znam koga, to smo sve znali jer su oni već te stare Sevdalinke i ne znam, oni su to već donijeli sa sobom i tu su među nama širili Bošnjacima. I to dan danas mi njegujemo i pjevamo te pjesme. Mnogo kulturne baštine sakupljeno je u ovom muzeju u gradu Mohaču na 40 km od Pečuha. Muzej ima nekoliko desetaka hiljada eksponata. U većini imamo prelijepe stare nošnje više od 100-120 godina ili 150 godina, što se odnosi na katolike Bošnjake u okolici Pečuha. Cjelokupna je to priča i uvijek ima novih i novih podataka. U ovom muzeju Bošnjaci nisu predstavljeni kao odvojena skupina, nego kao jedna od podskupina Hrvata. Tako je i u jednom dijelu literature, a to mišljenje danas se čini dominantnim. Neki od naših sagovornika kazali su nam da njihovi roditelji, a posebno još starije generacije, za sebe ne bi rekli da su Hrvati, nego isključivo Bošnjaci, rimokatolici. Međutim, i to se mijenja. Naziv Bošnjaci to potječe odakle su prethodnici došli, dakle iz Bosne to dolazi, ali ono što je puno važnije od toga, ti ljudi, ti Bošnjaci, odnosno ta naselja koja su u okolici Pečuha, ti ljudi sebe nazivaju, kažu za sebe, govore o sebi da smo Bošnjaci. Katolici su, pripadaju hrvatskom korpusu, istodobno i bosanskom po meni, ali oni nećete čuti od starijeg da smo mi ovo ono, nego mi smo Bošnjaci. Hajde sada da pobliže vidimo kada i zašto su Bošnjaci katolici došli u Mađarsku. Ljudi ovdje kazat će vam da su došli pred Turcima i da je bila riječ o prisilnom iseljavanju. Većina ih je doselila u 16. i 17. vijeku, neki još i ranije, i tu su ostali do danas. Točno odakle su stigli naši preci ne zna se. Zna se da su nakon, mi kažem, istjerivanja Turaka, dakle 1689. tako reći godine otprilike, nekako stigli sa Franjevcima. Bosna i Hercegovina nije pokazala interes za ljude porijeklom iz te zemlje. To je srž te cijele problematike. Tko smo mi? Imamo li pravo na svoj identitet? Imamo li pravo na bosanski identitet? Imamo li pravo na katolicizam? Imamo li pravo na bošnjaštvo ili nemamo? To je pravo. Mi smo dali odgovor. Ne treba ništa. Ne treba nam ni kuna, ni marka iz Zagreba, iz Sarajevo. Treba nam jednostavno to neko partnerstvo. Treba nam to da nas priznaju, da nas ima. Evo tu smo. Tu smo u Bočanskoj četvrti. Tu ste među Bošnjacima, katolicima. Tu ste među tim ljudima koji potječu iz Bosne i Hercegovine, za koje je ta zemlja, Bosna i Hercegovina, izuzetno važna. Važna u duši, u krvi, u mozgu, u svemu tome. A ovdje, u Pečuhu, sačuvan je jezik. Imamo i puno turcizama, recimo. Divanimo, pa penđer, pa ođak, pa ne znam, ovako bi mogli nabrajati riječi, jako puno turcizama što smo mi donijeli sa sobom ili preuzeli. Svi ovdje imaju svoja zvanična imena i prezimena, koja su prilagođena mađarskom jeziku, ali ih međusobno ne koriste. Pečuh, u čijoj okolini većina Bošnjaka živi, grad je raznolikosti.
Pečuh je grad s historijom starom najmanje 2000 godina. U centru grada, u krugu od nekoliko stotina metara, naći ćete crkve, katoličke i pravoslavne, nekadašnje džamije, muzeje, sinagogu, ali i spomenike koji svjedoče o različitim periodima historije ovog grada. Uostalom, hajde da vam pokažem. Crkva iza mene, isprva izgrađena kao džamija tokom osmanske vladavine polovinom 16. vijeka. Ono što je zanimljivo jeste da na vrhu kupole vidimo polumjesec, a umjesto zvijezde, koji zajedno tvori simbol islama, postavljen je krst. Neki kažu da je to simbol suživota. Unutra i dalje možemo vidjeti ajete iz Kur'ana, a crkva je uređena tako da i dan danas aktivno služi vjernicima na glavnom trgu u Pečuhu. Nekoliko minuta vožnje od nje nalazi se još jedno svjedočanstvo života i djelovanja Bošnjaka na ovim prostorima. Nalazimo se u Bošnjačkoj ulici, u nekadašnjoj Bošnjačkoj mahali, gdje su živjeli Bošnjaci, muslimani. Naše sagovornike pitali smo kakvi su bili odnosi između Bošnjaka muslimana i Bošnjaka katolika i oni su nam kazali da podjela nikakvih nikada nije bilo. Bošnjaci muslimani ovdje više ne žive. Oni su se u to doba bavili trgovinom, ali i kožarstvom. Često se radilo čak i o rodbinskim vezama. Dakle, pripadnici iste familije, neki su prešli na islam, neki su ostali katolici i oni su održavali veze. Bošnjaci su ostavili svoj pečat na ovim prostorima, sačuvali tradiciju, neki i dali život za Austro-Ugarsku, o čemu svjedoči ovo groblje u Pečuhu. Čini se da će još dugo biti čuvari svog identiteta i služiti kao primjer kako se i daleko od svoje domovine, svoja kultura ne zaboravlja.